danas ovdje reći da nakon 3,5 godine grad Petrinja ima razloga i njegovi građani za zadovoljstvo i s obzirom na rad poglavarstva, gradonačelnika i njegovih zamjenika, isto tako i županije sa svojim poglavarstvom. Više nikada se ne može dogoditi da Petrinja bude daleko od županije, da građani Petrinje budu zakinuti, nego da se ovdje povećava kvaliteta i standard života i mislim da se slažete da smo zajedno kao grad i županija napravili puno toga, ali naravno ne dovoljno kako to treba izgledati u Petrinji i kako se treba živjeti u Petrinji. Ovaj sajam i ova manifestacija nisu samo radi promidžbe i marketinga, nego su radi toga da bi se naši proizvođači koji su sve više zainteresirani u našoj županiji, u našoj Petrinji i Banovini, družili, razgovarali, izmijenili svoje iskustva i dobili neka nova saznanja kako od onih koji se bave strukom, tako i onih koji se bave prodajom i promidžbom. Mislim da ova sufinansiranja od grada Petrinje i županije uvelike pomažu proizvođačima, ali postoji još jedan cijeli niz programa koje smo i zajedno osmislili i koji ćemo realizirati. Naime, možda danas nije prilika, možda je, da kažem da grad Petrinja će imati velikog razloga za zadovoljstvo, kad ne govorimo samo o poljoprivredi i o rastu gospodarstva. Nego kad govorimo i o zdravstvu, vama je jasno da je županija donijela odluku i da sam rekla prije 2 godine da Petrinja mora dobiti ponovo svoju samostalnu bolnicu i ona će je dobiti. A ono što je najvažnije da svaki budući sajam, možda ne konkretno sljedeće godine, ali sigurno svake druge će se odvijati u velikoj gradskoj dvorani koju ćemo napraviti zajedno, županija i grad Petrinja, jer to Petrinjci zaslužuju. Evo, na kraju ostaje nego vi znate da je to tako, kod nas obećano i izvršeno i to će sigurno tako biti, nego na kraju želim izlagačima puno poslovnog uspjeha, promidžbe, više pomoći grada i županije koja će biti i na kraju zahvaljujem gradonačelniku i dogradonačelnicima gospodinu Dungoviću i gospodinu Kovačićeku koji su mi omogućili da ovaj sajam ostvarim i proglasim svečano otvorenim. Hvala lijepo.